Jučer je ova vlada upozoravala na nove demografske mjere koje su nužne da bi se Hrvatska revitalizirala, a time i gospodarski spasila. Međutim, kada bi ovoj vladi doista bilo u interesu da se Hrvatska revitalizira, onda bi ovom problemu pristupila sustavno. Nema demografske obnove bez kvalitetnog reproduktivnog zdravlja žena. Stoga smo danas sazvali ovu pres konferenciju kako bismo upozorili na alarmantne podatke. Naime, već danas u Hrvatskoj nedostaje trećina potrebnih ginekoloških timova koji bi u primarnoj zdravstvenoj zaštiti mogli ženama pružiti zdravstvenu skrb koja im je neophodna. U tom smislu, ono što je nužno učiniti je povećati troškove koji se izdvajaju iz Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje za hladni pogon kako bi se i financijski motivirala primarna zdravstvena zaštita i ginekološki timovi, kako bismo imali konačno dovoljan broj novih mladih ginekologa. Hrvatska je doista trenutno u vrlo zabrinjavajućoj situaciji. Kada govorimo o raku vrata maternice, to je jedan od rijetkih rakova gdje nismo po smrtnosti prednjačili u Europi, nego smo bili u europskom prosjeku. Zašto? Zato što se u Hrvatskoj doista redovito do sada obavljao papa test, ključni preventivni pregled. Međutim, trenutno, s obzirom na situaciju da nam nedostaje trećina potrebnih ginekoloških timova, i to kada trećina žena koja uplaćuje zdravstveno osiguranje uopće ne koristi taj oblik zdravstvene zaštite zato što ne može pronaći svoje mjesto unutar sustava s obzirom na preopterećenost liječnika, pa bira da ne bi dugoročno čekala na tim listama, radije otići kod privatnog ginekologa i time zapravo duplo plaća jednu te istu uslugu, mi više nećemo biti u prilici da održavamo relativno dobro mjesto u toj teškoj statistici, nego ćemo, nažalost, bojimo se i stoga upozoravamo, i u ovoj situaciji završiti u samom europskom vrhu po smrtnosti. Ono za što se Most zalaže je revitaliziranje studentskih poliklinika. S obzirom da smo u bitnome usmjereni i prema mlađoj populaciji i s obzirom na činjenicu da u gradu Zagrebu studira gotovo pola Hrvatske, koji stoga nisu u stanju, pogotovo kada govorimo o mladim ženama, obavljati preventivne preglede i preglede uopće kod svojih primarnih ginekologa u mjestima iz koja potječu, upravo je studentska poliklinika bila nekada ključno mjesto gdje su se mlade žene mogle pobrinuti za svoje reproduktivno zdravlje. Danas, nažalost, takvu instituciju više nemamo. Ono što ćemo mi, kada stupimo na vlast, sigurno učiniti je ponovo uspostaviti studentsku polikliniku i omogućiti svim mladim ženama kojima je potrebna i nužna ginekološka skrb da to svoje pravo ostvare. U Hrvatskoj je oko 1.848.000 osoba ženskog spola starijih od 12 godina, a o njima brine 230 ginekologa u 279 ugovorenih timova. U mreži javne zdravstvene službe u djelatnosti zdravstvene zaštite žena za Republiku Hrvatsku planirano je 328 timova. Prosječna dob specijalista ginekologije u primarnoj zdravstvenoj zaštiti je 54 godine. Dakle, sad u sustavu nedostaje 98 ginekologa u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Iako je na specijalističkom usavršavanju 66 mladih kolega, situacija se niti za 5 godina neće popraviti jer je već danas 76 ginekologa u primarnoj zdravstvenoj zaštiti stariji od 60 godina. Standardni ginekološki tim ima 6000 pacijentica. A kada bi te žene obavljale samo jednom godišnje, samo preventivni pregled, dakle ne govorimo o onim pregledima koji se odnose na bolest, trudnoću i druga zdravstvena stanja, to bi značilo barem 8 posjeta dnevno. Što znači da je situacija potpuno neodrživa i da trenutna ekipiranost zdravstvenih timova, odnosno ginekologa, ne može podnijeti toliku količinu pacijentica. Kako bi se uspješno
provodio preventivni program borbe protiv raka vrata maternice, potrebno je revidirati minimalni, standardni i maksimalni broj osiguranika na način da minimalni broj iznosi 3600 osiguranica, standardni 4800 osiguranica, a maksimalni 7200 osiguranica. Kao predsjednica Odbora za ravnopravnost spolova, dužnost mi je da upozorim da je ovakva situacija neodrživa. Trenutni broj ginekoloških timova ne može pružiti adekvatnu skrb ženama, što je problem koji se gomilao 20 godina i sad smo na pragu urušavanja sustava i nemogućnosti realiziranja temeljnog društvenog cilja, pa ako i govorimo o demografskoj obnovi, a to je reproduktivnog zdravlja žena. Zbog svega navedenog treba početi govoriti u realnim brojkama. Koliko timovi uopće mogu pružiti zaštitu ženama, kako konačno osigurati da svaka žena koja je uplatila novac 16,5% od svoje neto plaće za zdravstveno osiguranje dobije zdravstvenu skrb koju zaslužuje, kako motivirati te iste ginekologe da obavljaju svoj posao, da biraju tu specijalizaciju i kako povećati broj ginekologa u primarnoj zdravstvenoj zaštiti za čak 1/3 koja nam sada nedostaje. Mlade žene u Hrvatskoj koje studiraju, kruna našeg društva, budućnost koja će usmjeravati naš razvoj, koja će biti motor ovog društva, da bi sve to mogla činiti, mora imati adekvatnu ginekološku skrb. Za to nam je nužna studentska poliklinika, za cijelu Hrvatsku nužan nam je dovoljan broj ginekologa. Bez svega toga, sva demografska nastojanja ostaju mrtvo slovo na papiru, jer bez zdravstvene zaštite žena, bez dobrog, kvalitetnog, reproduktivnog zdravlja žena, nema niti budućnosti žena, nema niti budućnosti djece, a nema onda niti budućnosti Hrvatske.